Vrela akcija Aneli i Mate je razbudila ukućane. Matea ne može da izdrži Anelin tempo pod pokrivačem. Ahmićeva ubacila u petu brzinu, Matijević ostao bez daha. Aneli Ahmić i Matea Matijević ponovo su privukli pažnju medija i javnosti svojim nedavnim ozvančenjem ljubavne vezi u sinočnoj emisiji pitanja novinara. Iako su mnogi skeptični u vezi perspektive njihovog odnosa, ovaj zaljubljeni par odlučan je da svaki slobodan trenutak provede zajedno, pa su odmah nakon emisije otišli u spavaću sobu i krenuli da razmenjuju nežnosti pod pokrivačem. Iako su porekli da su bili intimni, sudeći po pokrivaču Aneli je bila prilično nemirna, dok je Mate odlučio da ostane džentlmen, pa je novinarima rekao kako do intimnog odnosa još nije došlo iako snimci pokazuju nešto totalno drugačije. Ovaj potez nije prošao neprimećeno, te su mnogi brzo počeli da komentarišu njihovu vezu na društvenim mrežama i u medijima. Dok jedni podržavaju njihovu ljubavnu vezu, drugi izražavaju sumnju u dugoročnu perspektivu njihovog odnosa. Pa mi smo sad u vezi, protekli dana smo neke stvari namjerno radili. Ovdje je sve na opačke, tako da ćemo im i mi prvo ući u vezu, a potom se upoznati, rekao je Matea. Matea, da li je istina da namjerno usporavaš vaš odnos? Upitao je Darko. Pa ja ja sam pokušavao da to usporim, ali eto sad smo zajedno i to je to. Mnogi stavljaju Anjali na teret odnosa Janjušem, kako gledaš na to? Upitao je Darko. Pa to drugi ljudi komentarišu, ali Anjali ne. To jeste razlog jer ova priča ide polako. Ja sam ovdje slobodan i mogu da radim šta hoću, rekao je Matea.